Tačka broj 9. Izbor i imenovanje. Pod A. Prijedlog rešenja o razrešenju direktora javnih neškolskih ustanova Radovan Tamas. Molim predsednika komisije da odgovori. Na ovoj zadnjoj sednici pogledaj poslovi koji se ovaj pisao mandat, zbog toga bi utvrdila rešenje za rešenje informacije da se odnosno izdao bi se rad predlučenja vam je razgovara i vidi po svijetu razgovaru. Hvala predsjedniku komisije, otvaram raspravu. Ako nema prijavljenih za diskusiju, pristupimo glasanju. Ko je za prijedlog rešenja o razrešenju direktora Radoša? Protiv? Uzdržani? Hvala. Sa 14 glasova za, 1 protiv i 10 uzdržani, konstatujemo da je prijedlog rešenja o razrešenju direktora vrtića za prijedlog većinu. Pod B, prijedlog rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora javne predškolske ustanove Radoš Šamac. Na osnovu predloga kluba broj 90, komisija predloga predloga je za DD Jegovicu, predlog da se osnovu 90 predložio i komisija predloga rešenja za gospođu Marijanu Kuljević. To je taj predlog rešenja je od vas i taj vam je radno za članu i Hvala predsjednik komisije, otvaram diskusiju. Ako nema prijavljenja za diskusiju, pristupićemo glasanju. Ko je za prijedlog rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora Radoš Šamac? Ko je protiv? Uzdržani? Hvala. Sa 14 glasova za, 8 protiv i 2 uzdržana, konstatira da je prijedlog rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora vrtića dobio. Pod B. Prijedlog rešenja o razrešenju direktora javne ustanove turistička organizacija Šamac. Uvažena ekskursija za utvrđenje da je Vladimir Radović istekao mandat direktora turističke organizacije i shodno tome je utvrđeno prijedlog rešenja o razrešenju profesora Vladimira Radovića sa mjesta direktora prijedlog rešenja o imenovanju. Hvala predsjedniku komisije, otvaram raspravu, final prijavljenu diskusiju. Pošto nema prijavljenu za diskusiju, pristupimo glasanju. Glasanje. Ko je za prijedlog rešenja o razrešenju direktora turističke organizacije? Protiv? Uzdržani? Nema. Sa 24 glasa za, nijedan protiv, nijedan uzdržan. Konstatujem da prijedlog rešenja o razrešenju direktora turističke organizacije dobro se. Pod G. Prijedlog rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora javne ustanove turistička organizacija Šamac. Znači, na ekstra sjednici je komisija utvrdila na osnovu prijedloga odbora Hrvatske policije da je ZB, da je ZB 1990 i na osnovu toga utvrđeno je da je prijedlog rešenja da se za direktoricu, za VD direktoricu imenuje Jasna Maniković do naravno do provođenja tog konkursne procedure, a prijedlog rešenja da se daje skupštini na usvajanje i izjašnjavanje. Hvala predsjednik komisije, otvaram diskusiju. Predraga Inković. A s obzirom da se radi o bivšem članu SNSD-a, a i to je stvar koalicionog sporazuma sa Hrvatskom koalicijom predizbornom, klub SNSD-a će podržati imenovanje Jasne za red i direktora Petrovića. Još uvijek i ona član SNSD-a. Hvala, uvažno. Predraga Inković. Marija Jović. Samo moment. Da, pravo da gospodinu Miranu Simiću i Predragu Marinkoviću govorim na pitanje ovog kao Jasne Marinković. Izborna centralna izborna komisija od 31.10.2016. godine na listi Hrvatske koalicije na broju 11 je dotična gospođa Hrvatske koalicije i ovaj izvješće. Znaju to. Znaju to. Znaju to. Hvala vašem odboru, sad ima još javnih za diskusiju. Pristupćemo vlasan. Ko je za prijedlog rješenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora javne ustanove turističke organizacije Šamac? Tu, pa ne.
molim vas. Protiv, uzdržani, nema sa 24 glasa za, protiv, nema uzdržani, nema, konstatujemo da je prijedlog rješenja imenovanja četvrtog direktora Policijske organizacije. Pod D, prijedlog rješenja o izmjenama rješenja o izboru predsjednika i članova stalnih radnih tijela Skupštine opštine Šamac. Mislim da bude već do sjednice utvrdila izmjene i dopune rješenja o imenovanju članova komisije i stalnih radnih tijela. Prvo rješenje o izmjeni rješenja o nadzoru zbog dodatka rezultata u liječnim odbornicima, a prelaska bivše upravne odbornice funkcije. Prvo rješenje o izmjeni rješenja o izboru predsjednika i članova stalnih radnih tijela. Predlaže da komisija se zadužuje tu mjesto Predraga Nedića, tu je predsjednik Velimir Adrić. U komisiju za mjesne zajednice umjesto Tomara Šimovića bude izabran Ivo Pukić i sugerira drugi lica, a u Savjet za pravosuđe boračke i socijalne pitanje umjesto Đurije Ivanovića bude izabran Čepoj Šimović. Prijedlog tih izmjena on je na raspolaganju za izvješće na komisiju. Hvala predsjednik komisije. Dajem ovu kratku na diskusiju. Ima Saveza nezavisnih socijaldemokrata samo vrijeme da vam je dao po komisiji za budžet i financije i stručnosti gospodina Predraga Nedića što ostaje bez tog radnog tijela i nadam se da će gospodin Velimir Adrić nastaviti u korak u tom smjeru. Hvala vam. Ima još prijavljenu diskusiju. Pošto nema prijavljenih za diskusiju, pristupćemo glasom. Ko je za prijedlog rješenja o izmjenama rješenja i izboru predsjednika i članova stalnih radnih tijela Skupštine? Protiv? Uzdržani, hvala vam za 24 glasa za, nema protiv, nema uzdržani, konstatujemo da je prijedlog rješenja izmjena rješenja o izboru predsjednika i članova radnih tijela Skupštine članova radnih tijela Skupštine. Nastavljamo sa dopunama dnevnog reda. Pod J, prijedlog rješenja o razrješenju dužnosti direktora javne ustanove Centra za socijalni rad Šamac. Hvala predsjedniku komisije, otvaram raspravu. Ako nema prijavljenih za raspravu, pristupimo glasanju. Ko je za prijedlog rješenja o razrješenju dužnosti direktora Centra za socijalni rad? Hvala. Protiv? Uzdržani? Sa 24 glasa za konstatujemo da je prijedlog rješenja o razrješenju dužnosti direktora Centra za socijalni rad. Pod E. Prijedlog rješenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora javnog ustanove Centra za socijalni rad. Hvala. Hvala. Utvrđen prvog čela da Hada Budan Zgadu bude imenovana za VD direktora Centra socijalne radi i prvog rješenja da vam spolavaju za izrašenje komisije. Hvala predsjedniku komisije, hvala raspravu. Anka Tutnjević, naša uvažena dužnica Anka Tutnjević. Otvaram diskusiju. Pošto nema prijavljenih za diskusiju, pristupćemo glasanju. Ko je za prijedlog rješenja Anka Tutnjević da bude vršilac dužnosti direktora Centra za socijalni rad? Protiv? Uzdržani? Hvala. Sa 18 glasova za, 3 protiv i 3 uzdržana, konstatujemo da je prijedlog rješenja o imenovanju Anke Tutnjević završio se dužnosti direktora Centra za socijalni rad. Prijedlog rješenja o prestanku mandata člana školskog odbora srednje škole Nikola Tesla Šamac. Ali zbog isteka mandata i dosadnje članova školskog odbora ja prosto da srednje škole Nikola Tesla i raspio sam javno poziv za izbor imenovanje školskog odbora u strani sa svi prosvijek u kodi komisije za izbor imenovanje treba je prijedlog rješenja o prestanku mandata člana školskog odbora srednje škole Nikola Tesla. Prijedlog rješenja se daje skupno do znatnog istaka. Hvala predsjednik komisije, otvaram raspravu. Ima prijavljenih za diskusiju. Pošto nema prijavljenih za diskusiju, pristupimo glasanju. Ko je za prijedlog rješenja prestanka mandata člana školskog odbora srednje škole Nikola Tesla?
protiv, uzdržan, sa 24 glasa, tako vam jesu imao da je prijedlog rešenja dobro. Prijedlog rešenja o izboru člana školskog odbora srednje škole Nikola Tesla Šamac u ime jedinice lokalne samouprave. Na osnovu predloga kluba odbora KDT-a predloženo rešenje o izboru Kajta Zmijete za član školskog odbora javnog ustanova odbora srednje škole Nikola Tesla Šamac. Hvala predsjedniku komisije, Kajta Zmijeko, predlog za člana školskog odbora srednje škole Nikola Tesla. Otvaram diskusiju. Ako nema prijavljena za diskusiju, molim vas da pristupite glasanju. Koja je za prijedlog rešenja, kaj se izmijete da bude član školskog odbora srednje škole Nikola Tesla? Protiv? Uzdržan? Kako predlaže u prvi sud? Nije dobro da se sastavlja. Nije bio da se sastavlja. Nije bio dobro. 14, sa 14 glasova za, 6 protiv i 4 uzdržana, konstatujemo da je Kajte Zmijeko predlog rešenja za člana školskog odbora srednje škole. Pod i, predlog rešenja o prestanku mandata člana školskog odbora javnog ustanova osnovna škola Obrenovac iz Obrenovca. Znači, mi smo prvo da je i školskog odbora u osnovnoj školi Obrenovac istekao mandat, pa je na osnovu toga utvrda rešenja o prestanku mandata. Mislim da je Luka Pavlović tamo bio u član školskog odbora i shodno tome i utvrđen predlog rešenja. Hvala predsjednik komisije. Otvaram diskusiju. Pošto nema prijavljena za diskusiju, prelazimo na glasanje. Ko je za predlog rešenja predstavnika za član školskog odbora? Protiv? Uzdržanih nema. Sa 24 glasa za konstatujemo da je svim prijedlog rješenja o prestanku mandata članu školskog odbora osnovne škole Obrenovac. Pod j, prijedlog rješenja o izboru člana školskog odbora javne ustanove osnovna škola Obrenovac, Obrenovac ime jedinice lokalne samouprave. Ivan Simić. Predlog je bio upućen od strane RDP-a i predložen je kao radnju za član školskog odbora i osnovne škole Obrenovac. I na osnovu prvo otvoriti prijedlog rješenja. Hvala predsjednik komisije, otvara diskusiju. Velimir Radić, prijedlog. Pošto nema prijavljenih za diskusiju, molim vas da pristupimo glasanju. Ko je za prijedlog rješenja o izboru člana školskog odbora osnovne škole Obrenovac Velimir Radić? Protiv? Uzdržani? Sa 19 glasova za, 4 protiv i 1 uzdržan, konstatujemo da je ovo sve prijedlog rješenja o izboru člana školskog odbora osnovne škole Obrenovac, Velimir Radić. Pod h. Prijedlog rješenja o prestanku mandata člana školskog odbora javne ustanove osnovna škola Srbija Gornja Crkvena. Znači, da je iz istih razloga kao i prethodnih škola, da komisija utvrdila da je član školskog odbora istekao mandat i da je utvrđen i utvrdila prijedlog razrješenja člana školskog odbora što je na Hvala predsjednik komisije, otvara diskusiju. Ako nema prijave za diskusiju, pristupit ćemo glasanju koje je za prijedlog rješenja prestanka mandata. Osnovno. Protiv, uzdržan, 24 glasa za, nema nijedan protiv, nijedan uzdržan, konstatujemo da je jedan rješenja prestanka mandata što se odbilo u Beogradu, je Srbija Gornja Crkvena. I zadnja protačka vrst, prijedlog rješenja o izboru člana školskog odbora javne ustanove osnovna škola Srbija, Gornja Crkvena, u ime jedinice lokalne samouprave. Molim predsjednika komisije da predlog kluba SDS-a je bio izbor Panjaković, navodna komisija prihvata taj predlog, da se to da se mogu da se to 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 da Ako nema prijavljenih za diskusiju, pristupit ćemo glasanju. Ko je za prijedlog rješenja o izboru člana školskog odbora osnovne škole Srbija, Gornja Crkvena, Igor Marinković? Jesi li je po kad ima sad za diskusiju? Ovo sve za Marinković. Protiv? Molim vas samo malo glasiti. Sa 15 glasova za, 8 glasova za, 1 glasova za, potrebno da je prijedlog rešenja koje Marinković je slana školskog odbora osnovne škole Srbija Gornja Crkvena u ime jedinice lokalne samouprave.
dobio potrebno većinu.